neću reći da je ovo veliki dan, ali svakako da je ovo poseban dan. Drago Gabrić, hajdučko srce nam se vraća kući, vraća se u polje. Mi trebamo Dragu, Hajduk treba Dragu, Drago treba nas. Po završenom uobičajenom liječničkom pregledu koji će uslijediti ovih narednih dana, ugovor će ići na verifikaciju. Drago se praktički od danas, odnosno od sutra ujutro, uključuje u rad sa prvom momčadi. Dakle, postaje punopravni član naše ekipe. Špekulirat oko dana njegovog natjecateljskog onog ritma i povratka u ovom trenutku ne bi, ali svakako da očekujemo to vrlo brzo. Drago će trenirati dio treninga, naravno, po posebnom programu. I evo, ja bi ovom prilikom iskoristio pa Dragi uručio dres s brojem kojega je on osobno izabrao. Drago. Drago je odabrao broj 70. Hvala. Čestitam. Evo. Da je 7 broj, a ja smatram da je jedna sreća igrala ulogu u mom životu, tako da 7 je bio gospodin Vejić i 7, tako da sam zabavio sam se. Sigurno da mi je poseban osjećaj i čast, jer ja ipak sam ovdje 16-17 godina u Hajduku, praktički moj drugi dom je Hajduk, tako da uvijek se lipo vratiti u staro jato. 3 liječnička sam napravio i svi su rekli da sam zdrav i da sam mogu profesionalno normalno baviti nogomet, tako ako je tako bilo prije mjesec dana, ne znam zašto sad ne bilo isto. Nikome se ne dogodilo ko što je meni, eto. Znam da je prva 2 mjeseca su bila jako teška, druga 2 su malo bolje bila, ali nikome se ne dogodilo od toga.